još uvijek sam u Đakovu, vjerujem da ste i vi vidjeli objavu koju je vidio gospodin Marko Berberović i odmah se javio. Marko, s kojom idejom, ciljem i željom ste se javili? Javili smo se kako bi vam predstavio jedan projekt koji sam proveo sa svojim prijateljima koji se zove Život životinja, s kojim smo zapravo htjeli pomoći napuštenim životinjama u našem gradu. U Đakovu i okolici, ja? Tako je, Đakovo i naša sela. Snimili smo priču za emisiju Kućni ljubimci, ali možemo ukratko reći ono osnovno. Tako je, znači mi smo sa pomoću fondova Europske unije, mi smo kastrirali i sterilizirali pse i mačke na području grada Đakova i okolnih sela i s time smo izuzetno reducirali moguće napuštene životinje na ulicama našeg grada. I provodili smo naravno i druge aktivnosti o kojima nećemo sada sve dana ispovedati. Evo, čuli ste kako to izgleda i zvuči jednostavno. Javite se vi ako imate još neku ideju. Ovdje danas smo rekli bi cijeli dan u Đakovu, ne baš cijeli, idemo poslije u Našice, ali ako se, evo, možda odlučite javiti u nekih sat, dva, tu smo. Marko, vi ste vidjeli tu našu najavu, jel? Tako je. Evo, i je li bio problem? Ništa, nije bio problem, sve je bilo jasno. Čuli ste, očekujemo i vas. Hvala vam na javljanju i idemo dalje.